Očekujete li premijer jučer izravno pozvao sadašnji državnog odvjetništva, odnosno uskok je DORH, da oni sami ospore nadležnost jer kaže ako za hrvatske novce ne istražuju hrvatske institucije, onda vam ti DORH i to da je to problem za DORH i uskok. Očekujete li sada da će na ovaj poziv možda reagirati DORH i osporavati nadležnost? Sigurno će reagirati, vi znate tko je na čelu DORH-a. Još uvijek, Zlata Hrvoj Šipek, odnosno halo Zlata. Dakle, najbliža suradnica Andreja Plenkovića koja je spremna lagati u javnosti i muljati sve što smuljati može kako bi obranila Plenkovićeve kriminalce. Da, ta osoba je na čelu DORH-a, a sudeći prema samim najavama i osvjedočenim lažima novoimenovanog državnog odvjetnika ništa se promijeniti neće. Ali kažem, u ovoj zemlji, pokazalo se i na prosvjedu, postoje slobodni ljudi i postoji još uvijek želja za održavanjem demokracije. Autokrat, balkanski autokrat Plenković neće uspjeti u svojim namjerama da sačuva tu kriminalnu mrežu i svoju šapu nad džepovima građana. Neće uspjeti.